Romana će biti de facto glavni koordinator turističkih aktivnosti u gradu, s obzirom na njen godine i status, pitanje, mislim da neće biti, što se je neko najavio kao turistička direktorica turističke zajednice, ali bit će koordinatorica toga našeg tijela koji će se biti uspostaviti odmah prvi dan kao turistički dionika, jer najbolji poznaje. Znači, Romana ostaje u turističkom vijeću i u turističkoj zajednici, ne dolazi u gradsko vijeće, ali je moj prvi izbor i bila i bit će kao osoba koja ima najveću toplinu i zna sastaviti ljude i ne treba pitati Andra da li smije ili ne smije, kao što je to Jelka Tepšić ili Ana Hrnić, koji moraju pitati Mata da li nešto smiju ili ne smiju, a on ne da nikome ništa. Njegov svijet je svijet zabrana, a ne svijet dozvola, a moj je potpuno obratan, svijet dozvola.